Preljepa prva proljetna nedjelja u Maksimir je privukla, nažalost, tek nešto više od 5000 gledatelja. Gost je bio Osijek koji je čvrsto postavio igru, Tomislav Steinbrückner odlučio je da njegova momčad neće ovdje igrati, da primi što manje pogodaka, pokušavali su i prijetiti, vidjeli ste pokušaj, prvi ubacio je Samir, ali tu loptu nitko nije uspio dostići, a onda nakon pola sata igre i prva prava prijetnja gostiju, izvrsna lopta za Primorca, napadač Osječana, dobro je pucao, na njihovu žalost zatresla se samo vratnica, Butina je već bio sladan. U 36. minuti Sivojnić je uspio gurnuti loptu do Eta, to je bila prva prava prilika za Dinamo u prvom dijelu, no taj je udarac prohujao visoko preko vrata. U nastavku prva prilika ponovo za Osječane, 53. je minuta, Vidaković je uspio prevariti Bišćana, no njegov je udarac prohujao preko vrata. A onda počinje serija napada Dinama. Tek što je ušao u igru, priliku je imao Morales, njegov je udarac obranio Skender. Ponovo je zaprijetio Primorac prije nego što je koji trenutak kasnije zamijenjen, pa onda nova prigoda, ovaj put je Kalelio ušao u kazneni prostor, probao gađati, no ni on nije uspio pogoditi okvir vrata. Još jedan pokušaj Luisa Ibanjeza, najagilnijeg modrog danas, ukrotio je vratar Osječana. Ostalo je u Zagrebu, nakon 7 godina i nakon 7 gostovanja, Osječani su ovdje izvukli bod 0-0.